Euharistijsko slavlje za Hrvatsku i hrvatski narod predstavljeno je u Krakovu u svetištu Svetog Ivana Pavla II. Misno slavlje predstavio je nadbiskup Krakova Marek Jedraševski. Među suslaviteljima bio je i riječki nadbiskup Ivan Devčić, a misi su nazočili i hrvatski hodočasnici te udovice poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Od srca zahvaljujem i uzoritom kardinalu Eđivišu i sadašnjemu njegovu nasljedniku, nadbiskupu Mareku Jandraševskom, što su prihvatili tu ideju i zapravo oni su bili i na neki način i inicijatori toga i nama je to veoma, veoma drago, to znamo veoma cijeniti. Evo, biskupska konferencija zbog tog željela da budem delegat na ovoj prigodi. Evo ovdje, drago mi je da su došli i neki hodočasnici iz Hrvatske. Mislim da će ovo biti poticaj mnogima, još dodatni poticaj da hodočaste ovo svetište Svetoga Ivana Pavla II. Nadbiskup Jedraševski u propovjedi je govorio o odnosu pape Ivana Pavla II. Prema Hrvatskoj i Hrvatima te njegovoj ljubavi, a istaknuo je i njegova tri posjeta Hrvatskoj. Govorio je i o svetištu Marija Bistrica, te o proglašenju blaženim kardinala Alojzija Stepinca. Mi vjerujemo da će on biti proglašen i svetim, zato svi katolici i Hrvati po toj nakani mole i da će Majka Božja Biskupska uslišiti naše molitve. Sveti Ivan Pao II. Je bio veliki štovatelj Marije, kao i blaženi Alojzije Stepinac. Mi Hrvati imamo nekoliko naših velikih svetišta i ona su uvijek puna, posebno o velikim marijanskim blagdanima i zbog toga nam je također Sveti Ivan Pavo II. Bio uvijek blizak, jer je i on bio jedan marijanski papa, jedan veliki štovatelj blažne djevice Marije. Tijekom misnoga slavlja u svetištu je i posvećena kapela sa poslačenim mozaikom koji prikazuje Svetog Ivana Pavla II. I blaženog Alojzija Stepinca. Nakon mise hrvatski hodočasnici posjetili su i memorijalno groblje hrvatskih vojnika iz Prvog svjetskog rata. Na inicijativu našeg počasnog konzula ovdje u Krakovu, koji je isfinancirao cijeli ovaj projekt pozlaćenog mozaika na ovom prekrasnom mjestu, svetištu Ivana Pavla II. Mi smo sa niz aktivnosti obilježili ove godine Dan državnosti i Dan oružanih snaga Republike Hrvatske. Ovo misno slavlje organizirao je Pavel Vlodarčik, počasni konzul Republike Hrvatske u Krakovu uz pomoć veleposlanstva Republike Hrvatske u Poljskoj, a nadbiskup Jedraševski završio je svoju propovjed riječima: Blaženi Alojzije Stepinče i Sveti Ivane Pavle II., molite za nas.